Futboleri Radničkog iz Šida uspeli su da na startu prvenstva u Vojvođanskoj fudbalskoj ligi Grupa Jug zabeleže pobedu. U duelu sa vrlo dobrom ekipom Mladosti iz Bačkog Jarka, Šiđani su uspeli da osvoje prve prvenstvene bodove koji će im značiti mnogo u nastavku prvenstvene sezone. Iskreno sam mnogo zadovoljen sa svojom ekipom, znači od jednog do posljednjeg, do prvog posljednjeg igrača. Ocenio bi je sa čistom desetkom zato što se vidjela želja i borba od prvog, pa mislim čak do posljednjeg minuta. Znači nismo dali danas bilo šta pokoleba do kraja. Mi smo očekivali da ova utakmica bude tvrda i jaka, pogotovo što je to neko prvo kolo od početka, ništa se još ne zna gdje i šta je, još smo uvijek malo, kako da kažem, umorni od priprema, jako smo trenirali i evo, već se okrećemo u drugom kolu, teo bi da čestitam protivničkoj ekipi još jednom svojim saigračima na jednoj veoma važnoj pobjedi. Gosti iz Bačkog Jarka predstavili su se šidskoj publici kao veoma čvrst i uigran sastav koji je bez obzira na poraz ostavio solidan utisak. Otvaranje sezone uvijek teško, uvijek nezgodno i za domaćine i za gosta. Prvo poluvrijeme bezopasno i s jedne i s druge strane, obe ekipe obazrive da ne srljaju napred, da ne primi se neki gol. Posle kada se na poluvremenu vidjelo ko šta kako može, krenulo se, boga mi, u jednu dobru utakmicu mogu reći. Čestitam domaćinu na pobjedi i idemo dalje. Šiđane u narednom kolu očekuje teško gostovanje u Rumenki, gdje će se sastati sa ekipom domaćeg Jedinstva koje slovi za jednog od najvećih kandidata za naslov prvaka ove lige.